danas svakodnevno ubijaju djecu po bolnicama, pozivajući se na ženino pravo, kao da dijete nema ta ista prava. I znate što se radi od mjesa te djece? Ako niste znali, najskuplji parfemi. Danas je žestok udar samo na crkvu, katoličku crkvu, samo na crkvu, na druge ne. A zanimljivo, spominju se uglavnom slučaje, vi da ne govorimo o čemu je riječ, što se dogodilo prije 50, 60, 70 godina, sad ti to dokaži.